jedna od najvažnijih stvari je sa djetetom razgovarati. Taj trenutak bliskosti, taj kontakt da te netko vidi, da te netko doživi, da te netko osjeti. Nažalost, sve više zostaje i sve više se otuđujemo ne samo jedan od drugoga, nego i od samog sebe kroz sve te vidove digitalne komunikacije, društvenih mreža koje sigurno stvaraju jedan idealistički, iskrivljeni svijet, kult mladosti, kult ljepote, kult uspjeha, gdje jednostavno se nameću neki standardi da bi ti bila poželjna, da bi ti bilo ok, ti moraš biti takva i takva, pa isto tako i roditelj. Nema idealnog roditelja. Roditelj samo treba biti dovoljno fleksibilan, dovoljno pun ljubavi i zapravo mekan u svom pristupu kako bi zapravo, ajmo reći, prilagođavao svoj stil i svoj način djetetu na obostrano zadovoljstvo. Psiholog i ja. To je sad drugi, znači ovako, imate prekritički stil odgoja, imate prepermisivni, prezaštitnički. I jedno drugo ne valja. Znači uvijek je stvar, to samo o samom stilu. Znači, apsolutno je bitno postaviti granice, jer ako je mi ne postavimo, postavit će ih život. Tako da, definitivno da. Ljubav ne znači da dijete mora sve dobiti, jer je to jednostavno kasnije iluzija. Isto tako, kažnjavati nekog, znači to ono, batina iz raja izašla. Znači, taj svijet ekstrema nije dobar. Isto tako i nastavnici u školi su izgubili bilo kakav autoritet i jednostavno dozvoljeno je sve. To je opet jedan drugi ekstrem. Nas dvoje smo živjeli u nekim drugim vremenima pa smo možda više fasovali, ali je stvar u tome da je nekakva sredina zapravo optimum, jel? Ja uvijek kažem ovako, budi tvrd prema problemu, ali mekan u odnosu i kako bi rekao, da, treba dijete naučiti da neke stvari ne može dobiti, da prođe kroz tu frustraciju, ali uvijek prepoznati i validirati nečije osjećaje.